Dobar dan svima, mi smo Odbor mladih. Odbor mladih je mjesto gdje raspravljamo o problemima koje najčešće muče mlade i koje naše odrastanje čini ponekad stvarno teškim. Ono što naš odbor čini posebnima i drugčijima je to što se naša vez zaista čuje i imamo priliku promijeniti svijet. Naše riječi dopiru do ljudi koji donose odluke i mogu utjecati da mladi budu sigurni i sretni. U odboru mladih mi smo pronašli mjesto za svoj glas. Kada se donose odluke koje se tiču djece i mladih, mnogo se razgovara o nama, ali vrlo rijetko se razgovara sa nama. Često imamo osjećaj da je naš glas manje važan od glasa odraslih. Mislimo da se to treba promijeniti. Odrasli imaju znanje i iskustvo koje je nama potrebno da ostvarimo ono što želimo. S druge strane, mi razumijemo kako je odrastati u današnjem svijetu i znamo s kojim se izazovima mladi susreću. Imamo ideje, snage i volje da pomičemo granice i stvaramo promjene. Želimo da odrasli pogledaju svijet iz naše perspektive, da ne sude knjigu po koricama i da budu spremni pomoći nam kada je potrebno. Naš je cilj učiniti ovu ustanovu mjestom gdje se djeca i mladi osjećaju još sigurnije i ugodnije u trenucima kada im je najteže. Želimo i da svi mladi znaju da je u redu potražiti pomoć. Želimo da znaju da postoji mjesto gdje se mogu otvoriti i biti ono što jesu, sa svim svojim snagama i slabostima. I gdje postoje ljudi koji su im spremni pomoći. Želimo da odrastaju u svijetu gdje se ne moraju bojati, gdje se osjećaju sigurno, voljeno i prihvaćeno. Danas smo odabrali svoj glas iskazati kroz kreativnost, toga smo zadnjih nekoliko mjeseci napravili jedan kratki film s kojim vas pozivamo da ga zajedno pogledamo.